lokalno Podravskog radija. Dobar vam dan u lokalnom Podravskog radija. Grad Đurđevac kontinuirano ulaže u poljoprivredu i u razvoj svojih turističkih sadržaja koji privlače sve više gostiju te se Đurđevac već pozicionirao na turističkoj karti kontinentalnog turizma. Podsjeća se da su objavljeni programi i mjere kojima se potiče razvoj turizma u poljoprivredi te se pozivaju svi zainteresirani OPG-ovi i poljoprivrednici da popune obrazac za iskaz interesa te da isti pošalju na mail grad@djurdjevac.hr. Nakon obrade zaprimljenih obrazaca zainteresirani će u najkraćem roku biti pozvani u grad na sastanak. Program potpore u poljoprivredi sadrži ukupno 13 mjera, a ciljevi su opstanak poljoprivrednih gospodarstava na području grada, unapređenje i modernizacija poljoprivredne proizvodnje, očuvanje i razvoj ruralnih područja i ruralnih vrijednosti, poticanje gospodarstva na cjelokupnom području grada, mjere poticanja razvoja smještenih kapaciteta i dodatnih sadržaja na OPG-ovima, potiče se izgradnja bazena, kupelji, adrenalinskih sadržaja, nabava paintball opreme, opreme za bicikle, pećina, pelete i sl. Potpore male vrijednosti se dodjeljuju iz proračuna grada Đurđevca kao bespovratna novčana sredstva u obliku subvencija. U organizaciji Istarske županije i Hrvatske zajednice županija jučer je u Poreču održana sjednica izvršnog odbora Hrvatske zajednice županija koju je prisustvovao i župan Darko Koren, ujedno i potpredsjednik zajednice. Uz župane sjednici je prisustvovao i ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs, a glavna je tema bilo povećanje troškova u obrazovnom sustavu, konkretno troškova energenata i prijevoza učenika. Županije kao osnivači većine škola zbog poremećaja na svjetskom tržištu opskrbe, prvenstveno uzrokovanih ratom u Ukrajini, dobivaju sve veće račune za troškove energenata i prijevoz učenika. Ti računi plaćaju se sredstvima za financiranje minimalnog financijskog standarda javnih potreba osnovnog i srednjeg školstva, takozvane decentraliziranim sredstvima koje osiguravaju Vlada Republike Hrvatske kroz Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Danas su u posjedu Koprivničko-križevačkoj županiji boravili zastupnik u Europskom parlamentu docent dr. Tomislav Sokol i asistent Fran Papac, a dočekali su ih župan Darko Koren, zamjenik župana Ratimir Ljubić i pročelnica službe ureda župana Melita Ivančić. Župan je izrazio zadovoljstvo posjetom zastupnika Sokola, te mu je predstavio osnovno informacije i o županiji s naglaskom na gospodarstvo, EU projekte, ravnomjerni razvoj, prometnu infrastrukturu te ulaganja u sektore obrazovanja i zdravstva. Poseban naglasak stavio je na projekte izgradnje 5 školsko-sportskih dvorana u općinama i županijskog centra kompetentnosti, dodavši kako se u obrazovanje trenutno ulaže oko 160 milijuna kuna. Također se razgovaralo o važnom projektu javnog linijskog prijevoza, investicijama u sklopu razvojnog sporazuma Sjever, te problematici upravljanja sustavom zdravstva. U sklopu promocije upisa u srednje škole Koprivničko-križevačka županija u suradnji s partnerima Obrtničkom komorom Koprivničko-križevačke županije, HGK, Županijskom komorom Koprivnica i Hrvatskim zavodom za zapošljavanje te srednjim školama u sva tri županijska grada organizira prezentaciju srednjih škola i zanimanja. Prva prezentacija održana je u Koprivnici ispred novo izgrađenog županijskog centra kompetentnosti, gdje su se predstavile gimnazija Fran Galović, srednja škola Koprivnica i obrtnička škola Koprivnica, koja je ujedno obilježila i dan otvorenih vrata. Podršku predstavljanju škola pružili su župan Darko Koren, zamjenik župana Ratimir Ljubić, pročelnici Melita Ivančić, Ana Mušlik i Darko Masnic, kao i zastupnik u Europskom parlamentu Tomislav Sokol i asistent Fran Papac. Predstavnici županijske obrtničke komore, HGK županijske komore Koprivnica, Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i Pore regionalne razvojne agencije Koprivničko-križevačke županije, dok su ravnatelji, profesori i učenici bili zaduženi za informiranje zainteresiranih o zanimanjima koje nude. Općina Kloštar Podravski jedno je veliko gradilište, rekao je uvodno u emisiji susjedne općine načelnik općine Kloštar Podravski Siniša Pavlović. Od same aglomeracije gdje su počeli radovi u naselju Kozarevac i Budančevica, izgradnji školsko-sportske dvorane koja je u završnoj fazi, ja vjerujem kroz neki mjesec dana da će i taj projekat biti gotov. Dječje igralište u Prugovcu je gotovo, reciklažno dvorište je gotovo, puno tih projekata ima, počinjemo sa izgradnjom kružnog toka u naselju Kozarevac, tako da ima dosta tih projekata, ali intenzivno radimo na projektiranju projekata koji su od iznimne važnosti za općinu Kloštara, to su terme
znači toplice u samom naselju općine Kloštar Podravski. Moram naglasiti da smo potpisali sporazum sa jednom firmom koja je zainteresirana za istraživačke radove, vrijednost je 15 milijuna kuna, gdje bi oni geotermalne izvore iskoristili za termoelektranu, a to u veliko će nama koristiti za naš proračun. Ja vjerujem da samom eksploatacijom te tople vode će proračun, odnosno izvorni prihodi našeg proračuna se povećati za 3, čak i 4 puta, tako da je to jedan od velikih projekata, a uz to, znači, ovaj višak tople vode ćemo mi koristiti za naše geotermalne toplice, kao i za sve ostale ustanove na prostoru naše općine Kloštar Podravski. Rekao je načelnik Pavlović, te dodao kako u općini skrbe od najmlađih do najstarijih, pa se tako nastavlja i projekt Zaželi faza 3, čime će biti zaposleno 20 gerontodomaćica, a i potrebe za mjestom u vrtiću su velike, te se radi na povećanju kapaciteta. Općina Kloštar Podravski obilježava dane općine bogatim programom koji kreće u četvrtak 26. svibnja priredbom povodom dana škole, a nastavlja se u petak 27. svibnja. U 10 sati imamo polaganje vjenaca u centru Kloštra, znači u Parku hrvatskih branitelja. Nakon toga u 11 sati imamo svetu misu u župnoj crkvi Svetog Benedikta u Kloštru Podravskom. U 18 sati imamo općini za rođendan, jedan kulturni program gdje će sudjelovati naše udruge sa područja općine Kloštar Podravski, znači naši kudovi, zborovi. Nakon toga imamo u 20 sati izložbu udruge Kloštranska paleta, znači u galeriji udruge u samom centru. Centralni dan je subota, u 10 sati imamo svečano otvorenje dječjeg igrališta u Prugovcu, u 11 sati imamo svečano otvorenje reciklažnog dvorišta, u 12 sati imamo svečanu sjednicu općinskog vijeća općine Kloštar Podravski, u 14.30 natjecanje u kuhanju gulaša uz tamburaše, u 17.30 imamo nogometnu utakmicu između NK Mladosti i NK Slatine. U 18.15 će biti proglašenje najboljih ekipa u kuhanju gulaša, nakon toga zabava uz tamburaški sastav Mjesečinu i u 21 sat koncert našega Mladena Grdovića. Zainteresiranost je za njih dosta velika, ja se nadam da će svi uživati u tom koncertu i cijelom programu. U nedjelju imamo jedno događanje, ali će biti cjelodnevno, kreće u 9 sati, to je obilježavanje 130 godina postojanja dobrovoljnog vatrogasnog društva Kloštar Podravski. Moram naglasiti, evo, da u subotu će biti postavljeni besplatni napuhanci za djecu, tako da mogu roditelji doći sa djecom, da će biti sadržaj od najmanjih do najstarijih. Najavio je načelnik Pavlović i pozvao sve ovog vikenda u Kloštar Podravski na dane općine. HGK Županijska komora Koprivnica u suradnji s klubom poslovnih žena Alfa u prostorijama HGK Županijske komore Koprivnica je organizirala konferenciju COVID kriza Novi Mindset, na kojoj je raspravljano o iskustvima poduzetnica tijekom pandemije koronavirusa i kako su se nosile s globalnom krizom. Konferenciji ispred Koprivničko-križevačke županije prisustvovao zamjenik župana Ratimir Ljubić, dok su ispred grada Koprivnice prisustvovali gradonačelnik Mišel Jakšić i zamjenica gradonačelnika Ksenija Ostriž. Na početku konferencije uvodno se obratila viša stručna savjetnica HGK Renata Lohajner, predsjednica kluba poslovnih žena Alfa Sanja Pernjak, članica uprave Podravka DD i predsjednica udruženja prehrambene industrije HGK Ljiljana Šapina i gradonačelnik Koprivnice Mišel Jakšić. Zamjenik Ljubić je čestitao svim poduzetnicima na hrabrosti i ustrajnosti u vrlo teškom razdoblju, koje je u posljednje dvije godine obilježilo sve društvene segmente, a posebno gospodarski sektor u kojem žene, iako su manje zastupljene od muškaraca, postižu sjajne rezultate. Istaknuo je kako žene unatoč velikim naporima i stresovima uspijevaju uskladiti poslovne i obiteljske obaveze, te im je na tome odao priznanje uz poruku da će županija i dalje kroz partnerski odnos podržati sve poduzetničke inicijative. Nakon uvodnih govora uslijedilo je predavanje Ljiljane Drenški-Cvrtila na temu mentalnog zdravlja u izazovnim vremenima, a potom je održana panel rasprava kako je COVID pandemija utjecala na nas.
Djeca predškolskih odgojnih skupina dječjeg vrtića Maslačak Đurđevac su dva dana boravila u hostelu Borik u Đurđevcu. Boravak djece u prirodi započeo je u ponedjeljak u jutarnjim satima. Cijeli aranžman boravka s obrocima i popratnim sadržajima vrtićarci koji će krenuti na jesen u osnovnu školu dobili su na poklon od grada Đurđevca. U sklopu boravka u hostelu djeca su imala organizirane aktivnosti poput modeliranja glinom, hodanja šumskim stazama, igralovice, nogometa, povlačenja užeta i trčanje po pješčanim dinama koje okružuju prekrasnu park šumu Borik. Posjetili su i utvrdu Stari grad i mali zoološki vrt. U poslijepodnevnim satima djeca su čitala priče o amfiteatru u amfiteatru park šume, učila o biljnom i životinjskom svijetu te prikupila prirodne materijale za radionicu na kojoj će izrađivati predmete od stvari nađenih u prirodi Land Art. Zadnji dan izleta uživali su u aktivnostima kroz koje su se upoznali s biljnim i životinjskim svijetom te prošetali trim stazom. Budili su se uz cvrkut ptica i zrake sunca koje se probijaju kroz borove, a prije spavanja djeca su uživala u talent showu, pijama party i priči za laku noć. Nakon izleta djeca su se kući vratila puna dojmova i priča o zajedničkom druženju, igrama i novim znanjem o bogatstvu prirode koje nas okružuje. Nekim vrtićarcima je ovo bilo i posebno uzbuđenje jer po prvi put nisu spavali kod kuće s roditeljima, a ako ih pitate oni su kampirali u šumi. Ovo je samo jedan u nizu izleta koje ćemo organizirati za naše najmlađe u školi u prirodi. Oduševljenje djece koja su boravila na terenskoj nastavi su odličan pokazatelj smjera kojeg smo si zacrtali. Cilj ovakvih aktivnosti je promocija i prezentacija naših prirodnih bogatstva koja su jedinstvena u Hrvatskoj i svijetu. Škola u prirodi je zaživjela otvaranjem hostela, pa tako brojne grupe školaraca i vrtićaraca svakodnevno borave u Đurđevcu, rekao je gradonačelnik Hrvoje Janči. Grad Đurđevac je još jednom pokazao koliko brige i truda ulaže u svoje najmanje sugrađane, te im u ime djece, roditelja i odgojateljica zahvaljujemo na ovom divnom i nezaboravnom poklonu za naše predškolce, rekla je ravnateljica vrtića Marija Čupen-Tomica. U Centru za kulturu Drago Britvić održana je 9. sjednica Pitomačkog općinskog vijeća pod predsjedanjem predsjednika Rikarda Bakana, a u nazočnosti načelnika Željka Grgačića. Nakon aktualnog sata, vijećnici su raspravljali i donosili odluke o 10 točaka koje su se našle na dnevnom redu. Donesena je odluka o mjerilima za naplatu usluga korisnika programa Dječjeg vrtića Potočnica Pitomača. Postupak izbora članova vijeća mjesnih odbora na području općine Pitomača, čime se broj članova vijeća smanjio. Također donesene su i odluke za ulaganje u izgradnje pješačke staze u Otrovancu i rekonstrukciju svlačionica u Otrovancu. Donesena je odluka o dodjeli javnih priznanja općine Pitomača. Na dnevnom redu se našla i odluka o raspoređivanju sredstava za rad političkih stranaka zastupljenih u općinskom vijeću za 2022. godinu, izmjenama odluke o načinu raspolaganja, korištenja i upravljanja imovinom u vlasništvu općine Pitomača, a donesena je odluka izmjena odluke o ukidanju statusa javnog odbora u općoj uporabi te kodeks ponašanja članova općinskog vijeća. Svih 10 točaka dnevnog reda usvojeno je jednoglasno. U prostorijama županijske uprave održan je sastanak čija je glavna tema bio projekt Camino Podravina. Naše će područje uskoro postati dio Hrvatske Camino rute kao dijela europske mreže hodočasnih putova Svetog Jakova. Projekt uključuje obnovu srednjovjekovnih hodočasničkih ruta kroz Hrvatsku prema Santiago de Compostela, a jedna od 18 planiranih dionica je i Camino Podravina, koja će kao zaseban turistički proizvod dati velik doprinos razvoju vjerskog turizma na području naše županije i motivirati posjetitelje na višednevni boravak. Projekt realizira Bratovština uz potporu Županijske turističke zajednice Koprivničko-križevačke županije, a koja mu je ruta, rekla je zamjenica direktora Turističke zajednice Koprivničko-križevačke županije Kristina Sočev. Evo, ruta je duga nekih 120 km i podijeljena je na dionice od prilike 20 km. Početna točka u našoj županiji je u Ferdinandovcu, ta prva etapa završava u Kalinovcu. Nakon toga, ajmo reći tako, čak i po danima se može to svrstati, jer 20 km ipak pješke treba proći. Dakle, druga faza završava u Molvama, evo tu ću spomenuti, mislim da svi znaju da je u Molvama upravo jedno najvećih marijanskih svetišta u Republici Hrvatskoj. Treći dan kreće se iz Molvi do Koprivnice, četvrti od Koprivnice do Reke, peti dan iz Reke do Rasinje i šesti dan od Rasinje do Ludbrega. Zašto Ludbrega? Ovo što sam spomenula, pa upravo to je poanta da se povežu svi ti putevi.
jer oni naravno nemaju svoj onaj tipični početak i kraj u jednoj županiji, ne, nego su oni povezani i u konačnici svi oni završavaju u Santiago de Compostela. Sočevi je u programu Podravskog radija pojasnila gdje se može prijaviti za rute Camino Podravina, saznati dodatne informacije te što ponijeti sa sobom na put. Mogu se prijaviti stvarno apsolutno svi, bez obzira oni bili vjernici ili ne, koji žele, ajmo reći, odmak od ovog užurbanog načina života, uzeti malo vremena za sebe, ujedno i upoznati ovaj dio naše županije. Gdje se mogu prijaviti, evo još jednom pozivam da posjete našu web stranicu i na našoj Facebook stranici, gdje će biti objavljen kompletan program. U konačnici, evo, ako će imati nekakvih dodatnih pitanja, uvijek mogu i nas nazvati, stvarno nije problem. Vremena još imaju, nešto malo manje od mjesec dana. Osim dobre volje, ono što je svakako udobna obuća, jer ponavljam, govorimo o hodanju, naravno da uvijek imamo u spremnosti, znate i sami, nikad se ne zna, ne da Bože nekome može pozliti, i za taj dio smo spremni. Uzeti naravno sa sobom vodu, nešto za piće, eventualno sendvič, s obzirom da evo dosta je duga ta ruta, bit će organizirani naravno i obroci, no neka se nađe nešto u tom ruksaku i dobra volja. Odigrano je zadnje kolo druge lige pionira regije Sjever skupine Istok u kategorijama U11, U13, U15 između domaćina NK Graničar Đurđevac i gostiju iz Suhopolja NK Suhopolje. Kategorija U11 pod vodstvom trenera Marka Dobravca pobijedila je rezultatom 7-0 i osvojila drugo mjesto. Kategorija U13 pod vodstvom trenera Marina Ferderbera pobijedila je rezultatom 6-1 i osvojila prvo mjesto. Kategorija U15 pod vodstvom trenera Željka Vedriša ukupno je osvojila prvo mjesto i to čak 3 kola prije kraja prvenstva. Kategorija U15 pioniri, županijska liga pod vodstvom trenera Darka Dergeza, također je osvojila prvo mjesto čak 4 kola prije kraja. Kategorija U19 juniori pod vodstvom trenera Ive Kutanjica i Darija Brglaza, također je osvojila drugu ligu kadeta juniora regije Sjever, isto čak 3 kola prije kraja prvenstva. Kategorija U17 kadeti pod vodstvom trenera Zorana Suzića osvojila 3. mjesto u drugoj ligi kadeta i juniora regije Sjever. Treba još spomenuti kategoriju U7 pod vodstvom Marija Šostarca i U9 pod vodstvom Olivera Žibrega, koji igraju županijske lige i isto se nalaze u vrhu tablica. Zahvaljujući rezultatima kategorija U13 i U15 koji su prvaci u svojim ligama, NK Graničar Đurđevac je u ukupnom poretku osigurao prvo mjesto ispred drugoplasiranih ekipa NK Darovar i time su kategorije U11, U13, U15, U17 i U19 izborila plasman u prvu ligu regije Sjever od sezone 2022-23. Vrijeme danas većinom sunčano, ponegdje s umjerenom naoblakom, a prema večeri mjestimice jači razvoj oblaka s kišom i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 26 do 31, a Đurđevac i njegova okolica nam mjere trenutno 29 celzijevih stupnjeva. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.